dobrodošli u Financijske novosti. Pogledajmo kako se danas trgovalo na domaćim berzama. I ove godine Austrijska ambasada u Bosni i Hercegovini zajedno sa brojnim zvanicama iz političkog, društvenog i poslovnog života obilježila je svečanim prijemom Austrijski nacionalni dan. Raiffeisenbanka Bosna i Hercegovina već tradicionalno je sponsor prijema povodom Austrijskog narodnog dana i ove godine jako puno ljudi su se odazvali. Nama je to vrlo važno i vrlo drago jer ipak Raiffeisenbanka, iako smo mi domaća banka, ipak smo mi i Austrijska banka. I nama je to stvarno lijepi spoj između Bosne i Hercegovine i Austrije. So for us, we celebrate this every year. Drago mi je da naš nacionalni praznik ove godine obilježavamo u Bosni i Hercegovini i to u zgradi Doma armije, koji je napravljen za vrijeme Austro-Ugarskog carstva. Posebno nam je drago da je sponzor ovog prijema i ove godine Raiffeisen banka. Već 57 godina ovaj nacionalni praznik Austrijanci proslavljaju širom svijeta kroz svečane prijeme, a tako je bilo i prošle sedmice u Sarajevu.